Najveći rizik je vjerovati sebi i jednostavno upravljati sa tim očekivanjima da bi mogli ići dalje. Za mene nema ključnog trenutka. Ja sam od uvijek znala da ne želim raditi u javnoj upravi i da u stvari želim ostvarivati neku svoju želju, cilj, poziv i tako dalje. Malo po malo dođeš do toga, ali to je bila neka prekretnica kad sam rekla ok, ja dajem otkaz, ja idem. Ali kad mi kažeš, Borise, nećeš uspjeti, onda ću ti pokazati. Možda jedan od najvećih rizika je bio u jednom trenutku nakon jedno godinu dana kad smo ostali bez para. Tu baciš se u taj rizik, znači kreneš u to i onda vidiš da si uspio. I onda par mjeseci kasnije novi rizik i jednostavno riskiraš jer vjeruješ u to i daješ sve od sebe da to stvarno uspije. Ali ono što je puno važnije je naučiti upravljati očekivanjima. Kako svojim prema drugima, tako drugih prema sebi, samima, ali i onima koje imamo sami od sebe. Najveći rizik je vjerovati sebi i jednostavno upravljati sa tim očekivanjima da bi mogli ići dalje. Meni je od uvijek bilo zanimljivo naći se u situaciji kojoj ne znam ishod, rasplet i zaključak, kao i danas na ovom panelu. I to je nešto što me gura. Dakle, handle rizik i bavi se time, past ćeš 100 puta, digni se i nastavi dan. Moje uvjerenje, koje čak vrijedi dan danas, su avioni, milioni, kamioni. Dakle, da je poduzetništvo zaista mjesto bogatstva i svega što si uopće možeš zamisliti. Poduzetništvo zaista nije popločeno ono mramorom i zlatom. Na kraju dana mi je najvrijednija ono sloboda. Dakle, to je jedini zicer koji dobivaš kroz poduzetništvo, a to je sloboda i mogućnost izbora. Prvo pitanje koje morate postaviti sebi je koliko dugo možete jesti kruh i paštetu i tjesteninu. Ako je odgovor 6 mjeseci, go for it. Ali ako kreneš sa nečim sitnim, uopće ti ne treba puno ovoga hrabrosti. Kreneš i ako kažeš sebi, ako za godinu dana to propadne, bar sam nešto naučila. Ja mislim da za to ne treba uopće puno. Evo, sutra kreni. Dakle, mi smo plod društva koje jako osuđuje neuspjeh i bilo kakav fail je fatalan. Mislim da je ključ u mladim ljudima da u stvari onaj kliše neuspjeh je sastavni dio uspjeha je zaista točan. Ja dan danas sebi vrlo teško priznajem da sam uspješna. Jer ima toliko stvari koje nisam uspjela ili toliko stvari koje bi još htjela raditi. Dakle, svi ovi ljudi koji su sad tu u našem poslovnom svijetu danas honoriraju neuspjeh na pozitivan način. Tako? Mentori i svi mi koji mentoriramo to radimo zato jer to volimo. To radimo zato jer želimo pomoć drugima i to radimo zato što želimo promijeniti svijet u konačnici na neki način. Jednostavno to samopouzdanje ti daje zapravo jako, jako puno ovoga, energije. I za poduzetničke poduhvate vidiš koliko su ti svi stranci koje mi gledamo na televiziji zapravo često loši od tebe. Fakat je okej promijeniti karijeru. Fakat je okej se osjećati u momentu kad se suočiš želim promijeniti posao, ne želim biti u javnoj upravi, ne želim više biti u ovoj firmi. Dakle, it's okay. Top menadžeri u top kompanijama razvijaju ljude, stvaraju tim i daju priliku ljudima. Naša odgovornost kao poduzetnika da čuvamo račun firme, a tek onda brinemo o svom bread and butter. Mm-hmm. Mislim da je ključ da od početka imate neku rezervu, neku rezervaciju, da predviđate barem da 3 mjeseca, na privatnom računu, ali na računu firme, da barem 3 mjeseca možete ne ustati iz kreveta. Dakle, nitko nije propao tko je radio. I to je bottom line.